Pozdrav svima, ovdje Omizio sa omizio.com. Danas ćemo napraviti malu recenziju opcije na iPhone koja se zove Spotlight Search, odnosno koja je tražilica za vaše aplikacije na iPhoneu. Također vam može pomoći da nađete bilo šta od SMS poruka, e-maila, aplikacija, muzike, bilo čega drugog. Možete doći do Spotlight Searcha tako što ćete swipe na desno sa vašeg home screena. Znači ako ste na prvom screenu, onda desno. I ukucati bilo šta što vam treba. Na primjer, evo, ja ću ukucati kamera. I ta riječ izbacuje Kamera Plus, koja je jedna od aplikacija koju imam. I naravno vam dozvoljava da pretražite web odmah za tu riječ. Ako pritisnete na pretragu, odmah će vam izbaciti tu aplikaciju. Također možete naći dosta drugih stvari, na primjer ako odete u postavke pod općenito i Spotlight pretraživanje, vidite tu da možete pretraživati kontakte, aplikacije, muziku, podcaste, sve ove druge stvari koje će vam pomoći da nađete stvari puno brže na iPhone. Nadam da će ovo pomoći par početnika, kao i uvijek za sve recenzije novih aplikacija, pomoć sa jailbreakom ili unlockom, posjetite omizio.com.